Morat će Cibona, to je sigurno će Cibona napraviti to da bude konkurentna i onda će publika biti ta koja prati sigurno. Hvala. Zadani su čestitali Cibosima koji im nisu dali da ih nimalo uvedu u nervozu. Jednostavno nisu im se mogli suprotstaviti i naći pravo rješenje. A kako kaže trener Nazor, presudila je ipak individualna kvaliteta pojedinaca. Blessingham je ubacio 20 koševa i imao je 7 asistencija. Šarić je uz 19 koševa imao 12 skokova, Strober je ubacio 18, a Žižić 14 koševa. Kod Zadra Delaš je ubacio 17, Kaštropil 16, a Prostran 13 koševa. Evo, ovo je kraj sezone i šta, je li ideš prema Americi? Pa, za sad je ovoga situacija da se ne zna, ali ovoga vjerojatno ne. Ostanak u Ciboni sljedeće godine mislim da je to najbolje za moj razvoj, ali premda ćemo vidjeti ovoga šta će se događati u Lito, tako da ćemo se vidjeti. Znači, da ćete pustiti ako bude dobra ponuda? Pa nije to do mene, jednostavno Cibona ovoga bira će me pustiti, ali dobra podloga nije šta njima odgovara, oštete 1.200.000, ako će oni pristati na manje, ako hoće, ako neće. I opet na kraju se i mene pita da li da ja želim ili ne, tako da ćemo se vidjeti. Što bi ti, ja mislim da bi ti još jedno pa, 2-3 trofeja osvojio ovdje. Pa sigurno da bi osvojio još jedno 2-3 trofeja, sigurno ovoga u ulozi nekakvog važnijeg igrača, ovoga sigurno mi ovoga godi to. Ako ostaneš u Ciboni, šta možemo očekivati od ove momčadi u idućoj sezoni? Pa do ove momčadi jednostavno sa neka dva pojačanja, sa jednim pravim jednostavno pojačanjem, ono kako se kaže, dobrim jakim pojačanjem, vrhunskim igračem može jednostavno ne samo parirati u ligi, nego jednostavno biti dominantna u ligi ovoga sljedeće, da bude ovako pune tribine, jednostavno da Cibona oživi ono što je bila 80-ih ovoga, da se to pojavljuje na svakoj utakmici. Jer jednostavno, ako mi igrači nismo dovoljno kvalitetni, zato zaslužuje samo ime Cibona ovoga, da dođu gledatelji i pogledati ovoga šta Cibona predstavlja, bez obzira kakvi smo mi igrači. Duna, iskrene čestitke. Ova dva trofeja, ni najveći optimisti, ni navijači s kojima sam razgovarao na početku kako je sezona krenula, niste se nadali. Hvala vam lijepo. Da budem stvarno iskren, ja koji sam vječiti optimista, isto se nisam nadao ovom. U zadnje 2,5 godine od 100 miliona kuna duga
osvojen četvrti trofej. Ja mislim da smo svim nevjerenim tomama sada pokazali i dokazali da je istina kada smo rekli da će se Cibona vratiti na puteve stare slave i Cibona će se vratiti tamo gdje je mjesto. Ne samo u Hrvatskoj, u ABA ligi, nego i u Euroligi. Ali moram reći da sam ja osjetio nešto kad je došao Valjak, sportski direktor, da ste onda puno bolje igrali, puno bolje stali na terenu. Ja mogu sam reći jednu stvar. Bez timskog rada nema rada, nema pobjede u ovom klubu. Zna se da nas nema puno. Radimo svi koliko možemo, trudimo se, borimo se. Tako i naš Vlado Vanja kojem iskreno hvala. Hvala svima. A reci mi, jesu li svi dugovi sanirani? Dugovi još nisu svi sanirani, ali će biti do početka naredne sezone sanirani. A šta možemo očekivati od Cibone u sljedećem natjecanju? Final Four ABA lige, hrvatsko prvenstvo i kup, jedan drugi, borit ćemo se. Biće nam drago da CD Vita isto napravi dobru momčad i da imamo jednog pravog takmaca u narednoj sezoni. Kakvi su vam planovi dalje? O planovi graditi još jaču i bolju Cibonu, a mogu odmah najaviti još bolji rezultat sljedeće godine, prije svega borba za sam vrh. I naša ekipa Sport ABA lige, za sam vrh ABA lige i sezonu poslije povratak u Euroligu gdje je Cibonino prirodno mjesto. Zlatne medalje novim starim prvacima dodijelio predsjednik HKS-a Danko Radić, a od suđenja se oprostio Tonči Anzulović, jedan od najboljih naših košarkaških sudaca. Nakon zadnjeg zvuka sirene, veliko slavlje Cibosa moglo je početi, a u slavlju pratili su ih kao na svakoj tekmi nezamjenjivi i neumorni smogovci.